Dragi moji ljubitelji prirode i planinari, dobrodošli. Danas krećemo obilazak novog vrha iz mog serijala Svi hrvatski vrhovi, vrha broj 137, Veliki Kabal. Visok je 1339 metara i nalazi se na planini Mosor. To je regija broj 18 Dalmacija po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Veliki Kabal je i najviši vrh Mosora, koliko ja znam. Mi ćemo krenuti iz mjesta Gornje Sitno u Splitsko-dalmatinskoj županiji. I to je najtipičnije mjesto koliko sam vidio za parkiranje i za kretanje na vrh Veliki Kabal. Ljeto je, tako da očekujemo dosta vruće vrijeme, pa ujutro ćemo se obući laganije, kratko sve, a poslije ćemo, ako ćemo hodati podne 1-2, onda ćemo se malo i zaštititi od sunca. Evo, sad prije nego što krenemo, kao i uvijek naša komut ruta, da vidimo gdje ćemo se otprilike parkirati, kud ćemo hodati i šta bi sve mogli vidjeti. Iako je ovo plan, ponekad se obilazak malo zna razlikovati od plana, ako nemamo gdje zaparkirati ili ako je neka drugčija staza, onda znaju biti male promjene, a uglavnom je kao u planu. Iako, ako vas zanima ruta koju smo baš obišli, u opisu videa je uvijek komut ruta, baš ona koju sam obišao sa slikama i sve. Evo, sad prije nego što krenemo, komut ruta. Ruta, tu smo, evo ga, 137, Veliki Kabal na planini Mosor, 1339 metara. A doći ćemo, tu su neke ceste, Omiš, Split, evo po nekoj ovoj cesti, negdje tu, i ovdje prolazimo Gornje Sitno i tu negdje ćemo se parkirati. Evo, i onda idemo ovdje nekom od ovih staza, tu prema vrhu, parking, Vidikovac, jedan je evo Vidikovac, dva je piknik site, tri je Umberto Gerometa planinarska kuća i onda idemo ovdje do vrha Veliki Kabal. Očekivano vrijeme hoda 3 sata 59 minuta, znači gotovo 4 sata, 8,14 km, 680 metara gore i isto toliko dolje. To su znači destinacije, parkiralište, Vidikovac, piknik sajt, znači mjesto za piknike, planinarski dom Umberto Gerometa i natrag povratak. Naravno, vrh i onda povratak. Većinom je planinarski put 5,22 km. Planinarski put 1,89 km, put 784 i ulica nešto malo. Evo, prirodno. Profil uspona, prvo je lagano ovdje od parkirališta. Onda ide U37, evo ovdje je strmije. Ovdje kad skrenemo tu je strmo, 30, 20, 30. I onda opet ovdje kod Vidikovca je ravnije. I oko planinarske kuće, znači tu je ravniji dio. I onda poslije planinarske kuće, evo 30, to je dosta strmo. 20 je ok strmo, onako, prosječno. A 30 je već dosta, dosta strmo. Opet ravniji dio i završni dio 40. 50, vidite ovo, 50%. Znači ovdje je jako, jako, jako strmo. Ovo je baš, baš strmina. Tu ćemo se sigurno namučiti. I onda smo na vrhu. Zlatna jama. Znači, tu poslije planinarske kuće do vrha, tu je izgleda dosta napuno. I vidite još su ovo gdje su stijene. Tu vjerojatno neće biti niti zakona od sunca, a idemo po ljetu. Od obuće uzet ću žutu planinarsku torbu, uzet ću nešto za pojest. Ne znam da samo orašaste plodove ili možda i neki sendvič, kruh, ne znam, vidjet ćemo. Uzet ću 3 litre vode sigurno.
ima kilometara 8,14, a dosta kilometara. Znači 3 litre vode, uzet ćemo hranu kao što sam rekao i zakon od sunca. Visina 1339, to je već dosta visoki vrh. Evo, idemo sad da vidimo gdje smo se parkirali i idemo na najviši vrh Mosara, znači vrh Veliki Kabal, to bi moglo biti zanimljivo. Idemo. Tu smo, evo stigli smo, parkirali smo se, vidite ovdje jedno veliko, veliko parkiralište nakon vodospreme. Znači ovo idete skroz do vrha Gornje Sitno i za vodospreme. Evo tu sam se ja parkirao i sad ćemo krenuti. Evo tu se već pruža predivan pogled na Split i Trogir. Ovo tamo je Trogir, ovdje je Split. I na mori, otoci. Vjerojatno Šolta i Brač, pretpostavljam. Ovdje tamo krećemo. Evo ga. Prije nego krenemo, kao uvijek, navigacija. Mosor, vrh Veliki Kabal. Evo, stali smo točno po planu, znači dobro sam ja ovo isplanirao. I sad krećemo. Pa imamo, ne znam, 2 sata vjerojatno do vrha. Sad do planinarskog doma i sad do vrha. 9 sati. Bilo bi bolje da smo stigli u 7, ali eto. Treba doći od Pelješca do ovdje. Evo, sad ovdje krećemo, pa ću vam pokazati tu poslije vodu spreme lijevo. Idemo, hodamo, znači ovdje dođete po ovom asfaltu desno, a sad idemo ovdje gore po ovom makadu. I još se ovdje vidi Split i Trogir i desno Kozjak iznad. A tu iza vodu spreme je ovo parkiralište. I ovdje piše voda za piće. Vidite, idemo tu. I ovdje lijevo. To jest ovdje desno, ali ne ovo po asfaltu, nego ovdje lijevo. Ovdje desno. Veliki Kabal, 3 sata. Ima dosta. Ljubljan 2 sata 30 na lijevo. To isto moramo obići. Debelo brdo, to ćemo ići iz drugog smjera. Kozik, to isto moramo obići. Sad prvi naš cilj, planinarski dom Umberto Gerometa. Ljubljan ćemo vjerojatno ići s istog ovog parkirališta. Evo ga, tu je već lijep pogled odavde. Ne parkiraj. Za hitne službe. U tom putu se može gori prolaz za hitne službe. Samo vidite, znate, neki uski, a dobar auto, terenac. Evo ga, idemo, ajde idemo još ovdje do čoška. Idemo polako, krećemo, znači Gornje Sitno. Ispod nas. I idemo do Umberta. Ovdje koliko vidim nema hladovine, će bit će vruće i u povratku. Još da vam pokažem Gornje Sitno. Tu smo.
ono dolje je Omiš i Kula kod Omiša, Omiška Kula, tu, to valje. Tu je gotovo pa srce Dalmacije. I vidite kutija staza građena tamo gore. Znači sad samo tu uz rupu hodamo. Evo ga, idemo dalje, penjemo se. Još smo se malo popeli, vidite kako staza lijepo vijura. I opet još jednom pogled. I naselje. A tu vidite cijelu cestu kojom smo stigli. Tu, ovaj zavoj i tamo. Ja sam stigao, ako se ne varam, tamo ovim putem. Blato na Cetini. To su lijepe kuće sa bazenima. Ali baš im ovo zaklanja pogled na more, ovo brdo ispred. Jedino je pod kosom, a ovo pogled prema Splitu. Idemo dalje. Sad moram ovdje lijevo, piše Magareći put doma. Tu gore. Tako da ići ćemo ovim putem. Dolje bi još neki put isto, ali nisam skrenuo, nisam ga primijetio. Tako da evo, a može se vjerojatno tamo još dalje, pa ovom dalje evo. Nema veze. Idemo ovim tu putem Magarećim prema domu. Idemo, izašli smo na neku malu visoravan. Tu vidite staza desno, gore. Lijepo ovo neko cvijeće. Nešto na med, medičar, med. Kod nas tak to zovemo u Zagorju. Medić, mi zovemo medić. Mislim da je to ta biljka. Odavde smo stigli. Ovo preko vode je Brač. Sad idemo još malo ovdje gore. I tu su, vidim, znakovi. Pa da vidimo šta piše na znakovima. Planinarski dom desno. Žrnovnica lijevo. Gdje gore je Žrnovnica. To je naselje kod nas u Zagori. To jest u Varaždinskoj županiji. Kod lepo gore. Znam jedan dečko je išao sa mnom u razred, ja sam u Varaždinu išao u školu, srednju. Iz Žrnovnice. 20 minuta do doma. Sat i 30 do Žrnovnice. Ljubljan, 1 sat 45 minuta. Nije tak ni daleko. Vickov stup 2 sata, Lugarnica sat i 30. Znači ovdje gore ima isto dosta staza. A mi idemo prema domu. Koliko? 20 minuta. Znači za čas. Za čas smo gore. Idemo još jedno raskriže i ravni plato. Tamo je negdje vjerojatno dom, vidite kud vode stupovi od struje. A ovdje piše Vidjelica, znači tu gore je Vidikovac, sad idemo to pogledati. Tu u hladovini je stolić od ovog gdje se kablovi za struju namate. Dolje je grad, a mi sad idemo ovdje
To bi mogla biti zmija, moram dobro pripaziti. Vidite da nije baš uhodano, a ima i kamenja i svega. Evo, idemo tu gore, piše vidikovac, idemo. Tadam, tu smo, vidilica. Još jedan mali stolić. Evo, da vidimo. Ste vidilice. Tamo je Brač, Omiška kula, ovdje na ovoj našoj strani, u daljini Hvar i Pelješac, Sveti Ilija. Kroz ovo dolje polje smo mi stigli tamo prema, kako se zove, na Cetini, Blato na Cetini. Ovo dolje je Gornje Sitno. I onda imamo Šoltu i u daljini imamo Vis. I onda ovdje imamo Split, Kaštela, Trogir. A na desno je Kozjak. Na jednom vrhu smo bili na Kozjaku. Još jedan imamo za obići. I onda ovdje desno je Mosor. I tu negdje gore je i naš vrh, možda ovo ravno. Veliki Kabal. Biće vruće. Nema drveća. Samo nisko raslinje i kamen. A, to je to. Ovaj pogled prema Splitu je najbolji. Tu je stolić. I to je samo ovdje par metara. Se skrene s puta. Idemo dalje prema domu. Zid od kamena i gore piše natpis lijevo planinarski dom i ovdje piše natpis planinarski dom. Tako da tu su sad izgleda dva puta prema planinarskom domu. Idemo ovim kroz livadu. Ovdje je ljepše. Vjerojatno, nikad ne znate kako je na drugoj. Malo zelenila, odmah se čovjek ljepše osjeća. Ja volim da je toplo i da je malo zelenila, ne previše. A nije dobro niti kad je samo kamen. Da pak prevruće i sunce je prejako. Evo, već vidimo šta mi su tri djeje doma. Ravno ispred nas. Ne možemo promašiti. Ništa, idemo dalje prema domu. Skoro smo stigli, idemo. Ovdje kod doma je stvarno najljepši dio, a to je za očekivati. Zato je tu izgrađen dom, jer je ugodni i ljepši. Vjerojatno ima i voda, možda bunar ili potok i tako. Vidimo zelenilo, čak i nešto šume, crnogorice. Naravno da je tu doma. Jedno srušeno stablo. Sad smo ovdje malo ispod Mosora. Evo, tu izgleda kao neko korito nekog potoka, samo je presušio. Jedno kad padne kiša, onda ima vode. Lagani vjetrić. Nadam se da je zvuk dobar, nisam još ovaj vanjski mikrofon priključio. Obično na vrhu jak vjetar, pa onda na vrhu stavim vanjski mikrofon. Ovaj sad koji sam kupio novi, da je i MIG 2.
koji se spaja sa Bluetooth bežičnom vezom. Znači nema ni problema s kablovima. Jedino vam je mikrofon mono, tako da trebao bi dva imati. Evo neko nas stiže iz drugog smjera. Se već vraća. Dobar dan. Zdravo, bok bok. Bok. Evo nas. Još malo. Oni svi mirišu. U planini. S parfemom. Zato ih ovi ose i stršljeni napadnu. Onda se čude. Na parfemali su se za planinu. Evo ga, idemo do doma. Tadam, tu smo, planinarski dom. Evo veliki kabal, 2 sata 15 minuta gore. Sveti Jure, Dolac, kabal, sklonište, Gajna, Dubro. Gornje Sitno, 30 minuta. Evo ga, tadam, tu je dom. Mi smo tu stigli dolje, Gornje Sitno. Idemo vidjeti. Evo neki potočić pretječe, kao što sam predvidio. A ima svašta iza. Planinarski dom Umberto Girometa, 868 metara, HPD, Mosor, Split. 098-659-442. Ovo mi je obroj. Tu smo. Umberto Girometa. Na ovu stranu. Evo voda. HPD Mosor svojem predsjedniku, profesoru Humbertu Girometi, prvoborcu planinarstva. 1940. Spomenik. Voda. A ide nešto kap po kap, ali vidim ide iz spremnika, pa valjda štede. Da, ide iznutra. Evo, to vam je to. To je planinarski dom, tamo se ide dalje za valjda za Ljubljan. Ajde da pogledamo kad smo ovdje. Još 2 sata do vrha. To je malo iznenađujuće. Ja sam mislio da je dom negdje otprilike na pola puta. Vickov stup, 1 sat 45 minuta. Lugarnica, 1.30. Ljubljan vrh, 2 sata. Odavde je bliže Ljubljan nego veliki kabal. A tu gori je Vickov stup. Isto, 1 sat 45 minuta, znači skoro 2 sata, dosta. A
Pa nema veze. Trenutno je 11 sati, ja imam cijeli dan vremena. I evo mačka. I uvijek znate da natrag se dođe puno brže nego gore. Vidite, mica maca. Evo, ti nemam nikakvo meso maca. Evo samo ove orašćiće. Znam da ti to hoćeš. Evo, pogledajte. To je to. A tu si možda stavim dugu odjeću, 11 sati. To je tamo za promjenu na dugo. I onda idemo gore. Prema velikom kabalu. Idemo. Prošli smo planinarsku kuću. Da malo drugčiji pogledi. Da li neka utvrda nešto. Ovdje put nastavlja ravno, a mi idemo tu gore. Idemo tu gore. Idemo prema velikom kabalu. Dva sata, 15 minuta. Evo, obukao sam se za sunce. I da vidim nogavice dublje. Vidite sve. Evo ga. I sad idemo prema vrhu kabala. Trebali bi možda malo požuriti. Idemo. Ovaj dio puta je sad nešto teži. Preko velikog kamenja. Nije toliko strmo, ali hoda se preko raznog kamenja, pa je malo nezgodnije. Treba paziti kako stajemo i to. I nastavljamo gore nekde dalje. Idemo. Raskrižje, desno, veliki kabal, sati 45 minuta, Jabukovac, planinarsko sklonište Hrvoje Dumić, lijevo, 2 sata 15, sat 50, Vickov stup, sat 30, Gajna 10 minuta, planinarski dom 20 minuta. Mi smo stigli s strane planinarskog doma. Od ovdje dolje. I ovdje je dosta, evo je natpis na kamenu, nisam ni vidio, dosta težak dio, ide se po kamenju, ide se sve cik-cak, lijevo-desno, zigzag, kako već hoćete. I uspinjamo se brzo i po teškom kamenju. Slično ko vrhovi Velebita, pogotovo kameni vrhovi južnog Velebita. Dosta naporno. Vidite taj tu stazu, s kamena na kamen. A gore je valjda negdje veliki kabal, ne znam. Još je dosta vruće. Jedina dobra, jako dobra stvar je da je sve super označeno. I kamenje i sve skretanja. Pa je relativno lagano se orijentirati. Evo ga. Sad smo tu negdje na nekom kamenju. Ovo je valjda ono Gajne, kako je pisao. Gore. Dalje je more. Još puno kamenja. Gore je negdje valjda naš cilj. Po još puno kamenja. Evo rupe u kamenju. Tako. I
Sad nastavljamo dalje. Ovdje tamo su oznake, vidite. Idemo, probijamo se kroz ovu makiju i živicu i zarasao dio. Vjerojatno gore veliki kabal. Tu nas sad čeka 200 metara završnog uspona. A ovdje, ne znam da li vi vidite, ali ja vidim uživo, Vickov stup. Ne znam kako da vam pokažem. Negdje ovdje. Tu. Crveno se malo vidi. To je Vickov stup. Možda se tu vratimo. Budemo vidjeli kakva je staza gore s vrha, pa ako je ok, možda se preko Vickovog stupa vratimo. Kad se već spuštamo, onda je ista stvar. Idemo istim putem ili preko Vickovog stupa. Ovako i onako se vraćamo do Umberta, do Planinarskog doma. Evo, kamenje. Ova živica koja piče i cvijeće. A mislim da je ovaj dio ipak lakši nego sad ovaj koji nas čeka. Jer ima hladovine, ima zelenila, cvijeća, zemlje i tako. A sad ovaj završni dio će biti vjerojatno samo kamen i sunce. Vidite kako dosta je zahtjevno i teško. Pa sam vam malo htio pokazati stazu s kamena na kamen. Evo ga. Idemo dalje i uskoro završni uspon. Idemo polako, izlazimo iz šume. Još malo livada, izgleda će sad biti otvoreniji dio. Još imamo točno 230 metara uspona. Već smo blizu vrhu. Počelo je biti malo maglovitije. Podne je prošlo, pa je more isparalo. Evo ga, idemo dalje prema vrhu. Na onih završnih 200 metara smo i dosta je strmo sad ovdje. Već smo visoko, vidi se po pogledu. Vidite, dosta je baš strmo. Strmo je po kamenju i tako. Strmo je teško. Pa idemo poprilično sporo. Još možda pola sata, pa smo gore, do možda sat vremena maksimalno. Tamo. Idemo i dalje se penjemo. Evo još jedno manje od 100 metara uspona. I jako mi je teško. 200 metara uspona ne bi trebalo biti tak teško, bez obzira na strminu. Ne znam, mora da sam u lošoj formi. Neću još vježbati. Trebam još par vrhova prije. Velike duvjakuše i troglava.
ako ne mogu kabal, ako mi je kabal tako težak koji je 700 metara uspona, onda kako će 1000, ne znam, 100 do 1300. Ovisno do kuću ići. Evo, ovo podsjeća na uspon do Ljubičkog brda. Ništa, idemo dalje, penjemo se. Još smo se malo popili, idem baš stvarno polako. Ću malo lijevi mišić gore za teže. Baš sam u lošoj formi. Još 80 metara uspona. Mislim da sad imamo malo ovako lijevo gore i onda ravno ispred nas da je vrh. Sad smo skoro stigli. Sljedeće će biti vjerojatno pred sam vrh. Već smo dosta i visoko, vidi se po okolici. Visa ono desno, možda jabuka ili nešto. Da. Pa idemo još to malo i onda smo na vrhu. Idemo. Stigli smo ovdje do nekog raskrižja, evo tamo lijevo se ide prema Vickovom stupu. Još nekim vrhovima. Ovdje piše kabal. Znači to je sad onaj završni dio. Jer ovdje tamo je, ovdje se ide prema dolje. Znači sad smo na vršnom dijelu, samo ne na vrhu. Ja tu gori još malo, još možda neki 30 do 40 metara uspona. Ovud smo stigli. Planinarski dom. Piše. Dosta težak vrh. Pa ako znate da idete u društvu i to. Jer ima i kamenja i dosta opasno bi moglo biti. I teško. Eto gore. Svrha će biti najbolji pogled, pa ne znam da ću ići tamo do Vickovog stupa. Isto izgleda puno kamenja i teška staza. Vidjet ćemo. Evo, idemo još tu gore do samog vrha. Vrh vrha. Kroz makiju. Idemo. Tadam, evo nas. Veliki kabal. 1339 metara. Evo ga. Bilo je dosta zahtjevno, ali tu smo na vrhu. Tadam. Vidite to. Na vrhu je križ. I pogled u svim smjerovima. Jako lijepo. Pogled je stvarno dobar. Idemo vidjeti panoramu. Prvo istok. Evo dolje vidimo kanjon rijeke Cetine. I u daljini Dinara. Koje još neke vrhove moramo obići. Jako lijepo. Ovo je već prema sjeveru. Mislim da je dolje Solin. I možda Svilaja. Ovdje se vidi Mosor i Vickov stup. Ne znam, dosta je po ovom vrhu treba hodat. Sigurno nije baš lagano. Ne znam, nisam još odlučio hoću li do Vickovog stupa ili ne u povratku. Ovdje je pogled na sjever, sjevero zapad. Dolje vidimo Kozjak, Kaštela, Trogir, Split, Čijovo, Križ. I ovdje je već pogled na zapad. Idemo samo malo ovako. Ovdje će se bolje vidjeti Split. Baš da do križa odemo. E, idemo.
To je to. Evo nas. Odavde se još bolje vidi Split. Savršeno. Uvala, zaljev. Šolta. S Ponistre se vidi Šolta. Vis. Hvar, Brač, Zapad. Ovdje u blizini. Ne znam kako se ove sve doline zovu. I ono dolje je Omiš, ovo je već jugo-zapad. Omiška kula, a ovo je... Ne znam kako se ono zove, još jedan vrh na Mosoru. Kojega isto moramo obići, od njega ćemo ići tamo. Tamo negdje bliže Omiša. Ne znam točno iz kojeg mjesta. Ovo je istaknuti vrh. I na kraju jug. Jug nam je već poznat, ako ste gledali. Biokovo. Tamo smo sve vrhove obišli. Najbliži ovdje je Ščirovac Miletnjak. Desno je Vošac i Veliki Šibenik. U sredini je Sveti Jure. I dolje je kanjon Cetine. Evo jedan cijeli krug. To je bila panorama. Sad vrh. Tu je Žik. Piše postavljeno 12. veljače 1989. PD Mosor. Veliki kabal. Evo da vidite i mene. Tu smo. Lijepo, Vickov stup. Split. Sad kao i uvijek moram uzeti Žik, par slika. Odmorit i onda vidjeti idemo li dolje ili do Vickovog stupa. Još nisam odlučio. Trenutno je 13 sati i 44 minute. Za 15 minuta će biti 2 sata. To. Brač. Hvar. Pelješac. Desno bi bila Korčula. Mala pauza. I to je to. Uzeo sam nešto slika, malo sam odmarao. Malo sam gledao rutu. I odlučio sam da neću ići do Vickovog stupa. Jer do tamo je još otprilike ko do doma kad se spuštam. I sve po teškom kamenju ovom. Tako da nećemo ići tamo.
nego idemo istim putem kojim smo stigli, idemo natrag. Još jedan pogled, tu sam si malo ležao na ovom stolu i odmarao. To je vrh. I sad se ovdje tamo vraćam. Opa. Idemo ovdje. Vidio sam ima Kozik, Ljubljan. I debelo brdo još imam za obići do Mosora. Znači to je sve tu negdje. Mislim da je Kozik ono tamo. A Ljubljan je ono poslije desno, poslije Vickovog stupa. A gdje je debelo brdo ne znam, možda ovo dolje. Da, negdje tamo ovaj. Evo ga, idemo natrag. Opet se spuštamo. Tu vam ima dosta i mirisa, to sam vam zaboravio reći. Jer sad kad sam odmarao, onda osjeti se miris. Ima baš dosta i cvijeća i livade i svega. Evo i pčele. Baš je ugodno. A ovdje je Split još jedno. Sad moramo u ovu dolje dolinu se spustiti. I onda ju proći i onda se još jednom spustiti i onda smo tek kod doma. I onda od doma se još jednom spustimo do Gornjeg Sitnog. Evo ga, to je to. Idemo, vraćamo se. Opet se spuštamo i vidite. To kamenje preko kojeg je teško, čak se i s rukama na mjestima morate pomagati. I onda dolje i dolje još puno kamenja. Ovdje je malo travice samo, a ovo je iznad vas. Isto razno kamenje. Gore negdje je vrh, to su stjene. Moramo doći prvo do ove prve dolje livade i onda još se spustiti, onda smo kod doma i onda se još jednom spustiti. Imamo 1, 2, 3 strmine za spuštanje do dolje i nekoliko ravnih dijelova. Evo ga, idemo dalje, spuštamo se, moram biti oprezan. Tu je najteži dio i najopasniji. Idemo, spuštamo se. Tu negdje dolje je već dom u ovoj šumi, pretpostavljam. Ako se ne varam i onda tamo je Vidikovac. A ispred je Split. I tamo vidimo Čiovo i ono su već otoci kod Šibenika, onaj dalje. Ovo lijevo je Šolta. I onda visi ovo. A sad se malo to promijenilo. Zrak je drugačiji, izgled je malo drugačiji nego ujutro. Ja sam nešto umorniji i tako. Ali to još malo pa ćemo doći do doma, a kad dođemo do doma onda je najteži dio i pa gotov. Idemo dalje, spuštamo se. Tu smo pokraj doma i vidio sam još nekakvu kućicu pa rekao da vidimo o čemu se radi.
Ovdje nema ništa, nikakve oznake, ne ništa. Mislim da je to nešto privatno. Gore šupa je kao znak. Planina je skio i znak zabran, ne znam. 95. Sada nam opet mačke. A, Mikica. Kaj trebaš? Ajde. I ovdje je dom. Sve je to blizu. Idemo malo ovdje. Imam jedan mesni doručak. Budemo to malo. Malo ja, malo mačka. Ovdje. Evo, tu smo. I sad smo već blizu dolje. Dolje nije toliko daleko. Evo, mala pauza pa ćemo nastaviti. Evo, tu je mačka, vidite, još malo je ostalo, a već je ona jela, vidite, tu na podu. Sad ću joj dati još malo. Malo mi je teško. Vidite kako ona jede. Ništa se ne srami, ide i na stol i sve. A pojela je više nego ja. No, to ti je to, nemamo više. Evo, gotovi smo. Evo, to još malo ako moriš sipo struži, to ti to. Nema više. Ona bi još, možda je neko drugi da još nešto. Evo tu smeć. Evo. Da, jedino, kaj imam od mesa, još imam jedino orašasta plodova, to ona neće. Evo, malo smo i mačku nahranili, pa ćemo sad malo odmorili i sad idemo dalje. Evo, idemo tamo i dolje u šumu i ona završna staza. Idemo. Ta dame, evo nas, stigli smo natrag. Koliko je? 5:40 minuta. 5 sati popodne. Evo nas, tu smo. Otvorio sam, neka se malo prozrači. Evo sad kao i uvijek da zaustavimo navigaciju. Ovdje malo s pogledom na Split. Sad ćemo vidjeti. Stigli smo. Mosor, vrh veliki kabal, 1339 metara. 2 sata i 6 minuta, nije baš, ali dobro. 8,52 km. 4,1 km na sat. 700 metara gore i isto toliko dolje. 2 sata i 15 minuta je pisalo samo poslije planinarskog doma gore. Tako da znate da nije 2 sata hoda. Puno je više od 2 sata. Znači samo gore i dolje 4 i još od doma do ovdje sat.
5, 6, 1, 6 sati minimalno vam je to. Evo, još jedan vrh obiđen, nadam se da vam se svidio. Ako vam se svidio, kliknite like, pretplatite se. Pogledajte još videa iz mog serijala Svi hrvatski vrhovi. Još imamo par vrhova za obići i skoro smo gotovi. Ovo je još jedan od težih bio. I podržite me naravno, evo sad se dolje pokazuje ova layout, se to zove kao neka vidjet ćete slika i to, ja sam sad u ćošku i tu imamo svako članstvo donosi neke bodove, pa ako me možete podržati članstvom, napravio sam neki plan za 100 bodova koji vrh bi mogao posjetiti 2500, 5000 i tako. Ako to uspijemo. Naravno, ciljevi su veliki, ali i vrhovi su teški. Ako možete, podržite me. Ja sam procijenio da bi to bilo dovoljno za te vrhove, a sad ne znam. I ne garantiram da ću ih uspjeti. Ako i dobijemo toliko članova, ja ću pokušati obići, a sad hoćemo li uspjeti ili ne, vidjet ćemo. Evo, to je to za danas. Ako ste uživali, jako je lijepo, lijepi su pogodi na sve strane, grad Split. Gledajte i ostale moje videe i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!